S ovim prikazom ove dvije institucionalne razine koje se pojavljuju i u dalmatinskim gradovima ću završiti ovo izlaganje što se tiče talijanskih gradova, jer nakon toga s nestankom vlasti potestata, s nestankom režima potestata sredinom 13. stoljeća dolazi do novih institucionalnih oblika sa smrću Fridrika II. Kada nestaje apsolutno ikakva prijetnja, konačno nestaje prijetnja koja je komunama bila od strane carstva. Nova osoba i novo rješenje da se okončaju te unutarnje borbe se pokušavala naći u jakim osobama koji su se nametnuli kao sinjori grada, kao pravi praktički vladari grada, koji su uspjeli u nekim slučajevima, kao što su to Medici u Firenci ili Visconti u Milanu, uspjeli tu vlast očuvati kao nasljednu i za nju na kraju krajeva dobiti i potvrdu od strane papinstva ili carstva. Samo za kraj ću spomenuti kako ove dvije institucije, i zato se zadržavam samo na njihovu prikazu, nalazimo i u dalmatinskim gradovima, gdje se konzulat kao prvi samostalni oblik uprave u gradovima nailazimo u Dubrovniku 1168. Zadru 74. ili u Splitu 1200. A isto tako nalazimo i potestate. Najstariji sačuvan primjer je onaj Gvide de Turea iz Zadra iz 1201. i onaj znatno poznatiji Gargana de Arsindisa iz 1239. u slučaju Splita, čiju je djelatnost opisao Toma Arhiđakon u svojoj Historiji Salonitani. Preporučam kao jedan dobar primjer i dobru studiju tog utjecaja talijanskih komuna i političkog života, političkih institucija koje su se pojavili na Apeninskom poluotoku i njihovog odraza na istočnoj obali Jadrana. Dobra studija s tim u vezi je rad profesorice Mirjane Matijević Sokol sa Filozofskog fakulteta u Zagrebu, De Regimine Latinorum, koja je na primjeru Tominog dijela, odnosno poglavlja koje opisuju djelatnost Ankonitanskog potestata Gargana de Arsindisa u Splitu, usporedila sa spisom De Regimine Civitatum Ivana iz Firentinskog potestata Ivana iz Orbinija, u kojem je u biti vrlo, vrlo dobro prikazan na primjeru tog priručnika koji je trebao služiti kao smjernica potestatima upravljanju gradovima, kako je taj sustav funkcionirao i koliko je bio zorno preslikan u slučaju spomenutog potestata Gargana de Arsindisa i u slučaju Splita. Vjerojatno sam premašao već 45 minuta. Ako imate koje pitanje, ako sam što preskočio... Evo, kolege, izvolite, samo ako ima pitanja, molim, mi pokažite, treba mikrofon. Meni je osobno ova institucija potestata novost i jesam ja to dobro shvatio, prinudni upravitelj? Ne, prinudni upravitelj. Dakle, krivo sam shvatio. Da, jednostavno se smatralo da, kao sam spomenuo, da bi bilo učinkovitije umjesto konzula, koji su kao članovi domaćih obitelji, kao članovi gradskog plemstva, bili u mogućnosti zloporabiti vlast, da bi bilo učinkovitije pozvati osobu sa strane koja će nepristrano rješavati te unutar gradske sporove, kojima je naravno isto kao i u slučaju konzula bila povjerena vlast kroz određeno vremensko razdoblje, također najčešće se radilo u jednoj godini. Znači ne bi bio inozemni prinudni upravitelj, ne? Nikako. Okay. Izvolite. Ako nema,
Hvala vam lijepo, očigledno je bilo vrlo iscrpno. Hvala vam. Hvala vam. Hvala lijepo i vidimo se.